Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas na obilježavanju 30. obljetnice Hrvatskog akademskog sportskog saveza. Dopustite mi da prvo čestitam Hrvatskom akademskom sportskom savezu na svim postignućima i na velikoj promociji studentskog sporta. Prvo mi pada na pamet zaklada Unisport Srce Hrvatska koja je osnovana prije nešto više od godinu dana i mogućnost stipendiranja studenata, sportaša i zapravo razvoj i ulaganje u budućnost Hrvatske. Tu smo došli kroz jako puno angažmana ljudi iz akademskog svijeta, akademskog sporta i koristim priliku da im se zahvalim svima na trudu i zalaganju kroz sve ove godine. Došli smo do preko 100 natjecateljskih dana, preko 30.000 studenata uključenih u neki oblik akademskog sporta i to me jako veseli. I uvijek kažem, naše sportašice i sportaši su naši najbolji promotori lijepe naše u svijetu. Ali tu veliku i značajnu ulogu ima upravo i akademska zajednica.